život su uvjerenja. Da ili ne. Yes or no. Da li su život i da li je život uvjerenja? Ne znam. Vidjet ću. Ispitajte na sami sebi. Mnogi kažu da je život, da živimo naše uvjerenja i da ono u što vjerujemo je odraz naše stvarnosti. Da li je to tako ili ne, ne znam. Ako možemo promijeniti naše uvjerenja, mi možemo promijeniti naš život. Ako to doista istina, mi smo onda najsretnija bića na ovoj planeti. Mijenjanjem u stvari izvora, mi mijenjamo naš život. Da li živimo uvjerenja u koja su nas neki drugi uvjerili, roditelji, rodbina, prijatelji, mediji i slično, i da li su ta uvjerenja bila pogrešna i da li ih možda i dalje živimo i da li je možda došlo vrijeme da počnemo živjeti naša vlastita uvjerenja, odnosno da ih počnemo ispitivati, zapitivati da li ih treba živjeti. Ako su dakle uvjerenja život i ogledalo naše stvarnosti, i ako ih možemo mijenjati i ako ona mogu mijenjati na život, onda zaista vrijedi pokušati promijeniti uvjerenja da bi živjeli kvalitetniji, zadovoljniji, ispunjeniji život. Hvala vam.